Pozvao me k svom stolu i rekao mi stvari koje nikada nisam zaboravila. Da vrlo rijetko sluša neku pjevačicu, da ga nikada ni jedna nije oduševila. Da sam ja sva bijeda gradova i također njihova svjetla, njihova poezija. Da pjesme koje pjevam nemaju granice jer su to drame ljubavi i čovjeka i da sam ga ja, Edith Piaf, navela na plač.